Proizvodnja krastavca kornišona u Tuzlanskom kantonu poljoprivredna je kultura koja najviše obećava i najisplativija je za proizvođače. Dobre otkupne cijene glavni su razlog povećanog broja zasijanih parcela. Problem izvoznicima predstavlja dugo čekanje na granici sa Hrvatskom zbog skraćenog radnog vremena fitosanitarnih inspektora iz Hrvatske. Po proizvodnji krastavca kornišona u Tuzlanskom kantonu lideri su općine Živinica i Gračanica. U živiničkom naselju Svojat veliki broj porodica odlučio se na proizvodnju krastavca. Zarada dobra, a isplata na vrijeme motiviše poljoprivrednike. Jedna porodica sa pola dunuma zemljišta za sezonu može zaraditi 7000 maraka. Doprinese fino jer ovo na malu količinu ko radi stvarno se isplati, a još to više isplati ko ima s kim radit, da poslije dulum dva. Mi imamo ovdje 200 metara, isplati se nas dvije, bar imamo neku solidnu dnevnicu. Da smo negdje radile, bar neko bi nas polomio za te pare. Ovdje 3-4 sata zaradiš to. Otkupna cijena krastavca prve klase je marka i po, druga 0,70 i treća 15 feninga po kilogramu. Prošle godine preko udruženja proizvođača povrća Kornišon otkupljeno je 180 tona krastavca, a ove godine očekuju znatno bolji rezultat. Ova je godina ekstra, znači ono što smo prošle godine ostvarili, već smo sad faktički za 10-15 dana ćemo ono nadmašiti. Znači izuzetno dobra i što se tiče mi znači radimo za ZZ Gračanku. Gračanka ga izvozi vani. Znači što se tiče proizvodnje krastavca ovdje kod nas, mi smo prezadovoljni. Za sada proizvođači nemaju problema. Otkupljivači i izvoznici imaju i to na granici sa Europskom unijom, gdje kamioni sa robom stoje i po dva dana zbog skraćenog radnog vremena fitosanitarnih inspektora iz Hrvatske. Imali smo sada u ponedjeljak preko 30 kamiona i evo, to splahne malo do srijede četvrtka, onda ponovo počinje nakupljanje i ono što je najveći problem, već imamo otkazanih ugovora, onda ovi naši izvoznici pokušavaju da riješe problem preko Srbije i Hrvatske, da zaobiđu preko 300 km dodatno puta da bi na neki način ispoštali rokove, ali to opet sve poskupljuje cijenu prevoza. Unatoč neizvjesnoj budućnosti oko izvoza u Europsku uniju, u Svojatu puno ne brinu. Nadaju se da će problem biti riješen, te da će otkupna cijena ostati ista kao i do sada. Ko hoće da radi, može lijepe pare zaraditi, ko neće, ali pretežno ovdje u Svojatu, znači pretežno hoće raditi, ide. Većina krastavaca sa parcela iz Svojata završi na tržištu Europske unije, najviše u Njemačkoj. Manje količine prodaju se u Bosni i Hercegovini preko nekoliko prerađivača povrća.